Gospodin Blatter je zaželio sreću našim reprezentativcima u posljednje dvije utakmice kvalifikacije u borbi za plasman u Brazil, te dodao kako je u svom kratkom boravku ovdje shvatio kako je Bosna i Hercegovina zemlja dobrih i vrijednih ljudi, također i velikih humanista, kakav je prema mišljenju predsjednika FIFA Ivica Osim najzaslužniji za ozdravljenje BH nogometa i postavci generalno bolje pozicije naše zemlje u međunarodnim okvirima.